Javna ustanova Kinoteka Bosne i Hercegovine radi uprkos problemima koje dijeli sa ostalim institucijama kulture od državnog značaja. Svaka pomoć im je dobro došla. Posljednju su dobili od općine Centar 10.000 maraka. Uposlenici javne ustanove Kinoteka Bosne i Hercegovine mjesecima su bez plata, a radni prostor i dalje nakon poplava neuslovan za rad. Uprkos svemu, ova ustanova i dalje radi. Filmska građa nalazi se na sigurnom i zaštićena je. Simbolična sredstva koja im s vremena na vrijeme dodijeli općina Centar značajna su kako bi umanjili režijska dugovanja. U općini Centar se nadaju kako će u budžetu za narednu godinu iznaći sredstva za ovu i ostale institucije od državnog značaja. On je prvi put da općina pomaže Kinoteku, pomagali smo i prije i naravno nastavit ćemo i buduće, da podržava Zemaljski muzej, da podržava Muzejsku biblioteku i tako dalje. Nažalost, ove institucije su prepuštene same sebi i ovo je sramota države Bosne i Hercegovine. Ovo izgleda da je u državi nekom stalo da uništi ove institucije koje su bitne za državu, kako se pokazalo da zaista ove države nema. Iako ovaj novac ne rješava godinama nagomilane probleme, u ovoj instituciji ističu kako je svaka donacija značajna za održavanje kulturnog nasljeđa kojeg vjerno čuvaju.